Sretan Novi Sad, da, puno sreće, ne samo na današnji dan. Da. Ova gospođa Nina. Sretan Novi Sad. Nemalo su se jutros iznenadile žene doma za starije i nemoćne u Slavonskom Brodu kada im je prvi čestitar povodom Međunarodnog dana žena bio župan Danijel Marušić. Čestitam Međunarodni dan žena 8. mart, da im osmijeh bude na licu ne samo današnji dan nego i u drugim danima. Mi smo danas ovdje u domu za starije osobe i drago mi je kada vidim koliko su i ovdje žene, koliko im je drago kada im neko pokloni jednu ružu, jedan mali znak pažnje i čovjek se doista osjeća presretno. Uz cvijeće i čestitke župan je donio i medicinske potrepštine koje je za ovu priliku zaštićenike osigurala udruga Iskra. Naš projekat kojim se bavimo ženama starije dobi zove se Zadovoljna na svoj dan, tako da smo evo u suradnji sa županijom i sa gradskom ljekarnom osigurali jedan znak pažnje, jednu malu donaciju ovdje za dom za stare i nemoćne. Predsjednica upravnog vijeća doma za starije u Slavonskom Brodu, Ružica Vidaković, zahvalila je u ime svih štićenika te istaknula kako županija ni ovaj put nije zaboravila članove društva koji uživaju u svojim umirovljeničkim danima. Upravno vijeće je i ove godine organiziralo obilazak štićenika doma, posebice žene, jer je danas Međunarodni dan žena. Oni bi doista bili žalosni da mi nismo došli njima čestitati, jer su navikli da poštujemo njihove dane i sve i državne praznike koje zajedno obilježavamo. Drago mi je što su se obradovali i drago mi je što je danas nama bio i župan koji je predstavnik osnivača ove ustanove, ali i drugi vrijedni ljudi kao što je Dragan Jelić i predsjednica udruge Iskra, bez koje ova akcija koja ima jedan humanitarni dio u sebi ne bi uspjela. Zadovoljni su bili i zaposlenici doma, podsjećajući na važnost žene u današnjem društvu. Pa evo što reći u ovaj dan kad se dijele ruže, kad su lijepe čestitke i kad su pokloni. Na dan žena je specifično isključivo za našu kuću, a ujedno bi željela reći svima i poruku da žena je žena, je žena nosioci obitelji, u društvu, u zajednici pa i u političkom životu. I uistinu svi su se složili kako je uloga žena u društvu nemjerljiva, budući žene drže, kako i priča kazuje, tri ugla kuće.